Gdje, Mujo, hajdi lijepo se predstavi. Ti si Mujo. Ja sam Mujo Muratović. Godište? 7.2.2005. Zdravstveno stanje loše? Loše, živim na Kubiviku. Na Leca pričera. On zaboravio. Vanja. Stanje je, narode, totalno loše. I molim vas, narode, pomozite ovoj porodici. Koliko ko može, po Marku. To je malo, njima puno. Vjerujte mi. Lijep pozdrav, dragi naši gledalci, pozdravljamo vas Bukvik Gajevi. Da kažem, pratioci na Facebooku, odnosno na društvenoj mreži Facebook, imali su priliku da vide onako prije svega tužnu priču, da bi epilog bio te priče onako veoma sretan, lijep i tako dalje. Neću puno pričati, evo mi smo došli i zaista mi je velika čast evo što smo došli da danas ovo sve lijepo zabilježimo i da podijelimo sa našim dragim gledalcima. Sa mnom je moja dugogodišnja prijateljica Lejla, mogu reći akter, jedan od aktera ove lijepe priče. Prije svega, Lejla, hvala ti evo što si nas pozvala da zabilježimo, da prikažemo našim gledalcima. Lijep pozdrav za sve vaše gledalce. Bego, Jaca, Dada, Nermin i ja smo pronašli Muju i sve ćemo vam reći kad uđemo kod Muje, a i Muje tu. Najbolje da idemo odmah dole, pa ćemo nastaviti razgovor. Uglavnom, svi su pristigli. Da kažem, akteri su svi prisutni tu, je li tako? Izvalite, svi su tu. Hoćemo upravo u kuću? Hoćemo. Ajde. Ajde, Mujo, domaćini. Maša, uglavnom, kolegica, ovo su ti ljudi koji su došli, oni su ti, je li tako? Jesu, jesu. Dobro, evo ja ću se negdje utrpati kod tebe ovdje, može pa. Evo ja ću, mogu ja ovako ovdje. Hajde, ja ti imam, ajde, ajde. Evo ovako. E, uglavnom, ja sam evo rekao djelimično na samom ulazu, Bego je taj koji je došao i primijetio našeg Muju, mogu reći, ja već govorim naš. Da, pa naš, on je svi naš. Što bi se reklo, on je njega primijetio i snimio, podijelio na društvenoj mreži Facebook. Jeste. E, ti nastavi dalje. E onda sam ja, to je bilo 31.7., jel tako jeste, e onda sam ja, da budem iskrena, Bego je njega snimao, jel tako bilo, snimljen i ja nisam ni gledala, ni puštala video, nego sam samo onako, ako reko neko bude išao kod ovog momka i ja bi reko nešto učestvovala. Međutim, mene je Bego nazvao kroz jedno možda 40-ak minuta, možda malo i posle, ajde nije ni bitno, i kaže meni, Lejla kaže, ovo što si komentarisala, ja sad kontam nešto sam sigurno što nisam trebala. Šta je rekao bilo? Ma kaže, za ovog momka, kojeg rekao momka? Kaže, ma ovog što sam ja snimao, rekao, ovog mršavog. Kaže, gdje kaže, uđi pogledaj na svoj komentar. Ja tamo bilo je, koliko je bilo Bego? 600-700? Pa bilo je, bilo tu negdje oko 700. Komentara. I onda sam ja podijelila i sam se čekala sva ne jutro i da dođe. Onda sam došla kod Jace i Dade, naravno. Tu su sa nama. Jesu, evo ih, stalno znači, one, znači, ovo je, Bego je sad, što bi rekao sad, novi član, ali Nero, Jaca, Dada i ja, mislim, stalno nešto, ja sam ušla i nisam ništa im rekla, samo sam rekla, šta je sad bilo, ja sam rekla, bilo je nešto, hoćete li, one kaže, nisu ni pitale šta je, hoćemo, kaže. I onda smo krenuli tog 1. augusta, smo došli ovdje i ja sam ga našla, to je onaj snimak koji ću ti pokazati gdje on sjedi na polju, vidjet ću to i ovi gledalci tvoji. I onda je Bego došao po njega, jel tako? Mi smo skontali da je njemu najbolje da ide u dom, jer Mujo nije imao ni ličnu kartu, ni rodni list. Da, rekla si nikakav dokument. Ništa. I onda smo nazvali, možemo slobodno reći, njegov drugi dom. To je njegov drugi dom. pozdravljamo i neizmjerno se zahvaljujemo Domu za stare Kusturica koji su, Zijada je rekla, bez jedne riječi, bez jedne konvertibilne marke su ga primili i nikad nije rekla da bude ni mjesec, ni tri, ni godinu, ništa. On malte ne tamo i njihov član porodice. Pričava si mi. E onda su Jaca i Dada tu istu veče, ja nisam bila tu, i Nero. Ali tako je si Nero, jel da? Jeste. Nero, smjestili ga u bolnicu. E sad će to, ja tad nisam bila tu veče, tu prvu noć nisam ja bila, pa će njih, oni će reći Možda ovako. Pa je ovako, on je bio jako loš, nije mogao ni da priča, ni da kaže šta mu je, tu radili smo te nalaze, od nas pa uputili tamo sa hitne, kod doktora gore mu ključe i infuziju i to, i doktor Alagić ga je primio i pregledao isto tako. Jako je loš bio, momak nije mogo pričat, nije mogo ništa. Bilo je bitno samo da to veče izdrži da se spasi. A sve ostale troškove i to, sve ostalo ćemo regulisati kasnije. Pritom moramo spomenuti da Mujo nije imao nikakve dokumente u današnjem doba. Žalosno, tako, nikakve dokumente, što znači ni ličnu kartu, ni rodni list, ni zdravstvenu knjižicu. Tako se onda tu noć pokrenula lavina, ali doktor je bio na visini zadatka i sve osoblje i ovom prilikom se zahvaljuju. Jeste, i osoblje hitne pomoći. I jeste, osoblje hitne pomoći, svi. Pokrenula se lavina da se dokumenti srede, tu su bili isto... Mustafa, toplo ga isto dašu pozdravljamo. On je izganjio knjižicu i ličnu kartu koju treba da uruče, ja mislim da je čak šta više i gotova. E sad šta još treba da kažemo? Treba da kažemo kako smo odlučili da... Pohvalio sam moj izgled, ja sam ga vidio, pregledao sam taj video, Mujo za mjesec dana, Mujo druga osoba. Kada skontam da je kost i koža, on je 2005. godišnje. Mujo, kako se osjećaš? Dobro je. Kako sam bio, dobro je. Gledao sam, pratio sam video kada je kolegica objavljivala, čini mi se ti si jedva govorio. Jedva priču. Kako se sad osjećaš? Lijepo. Da ti ko pričao da će ovo ovako biti, bil vjerovatno? Ne. Ja zaista, ja sam bez teksta. Ja ću morat spomenuti neke ljude, oni nisu imali struju, koliko? Godinu dana. Pa jeste. Znači, ovdje nije bilo struju. Evo, ništa nije bilo. Pa jeste, taj dan u salonu smo u roku od 2 sati sakupili 1000 i nešto maraka. I onda smo, naravno, Lejla, Nermin, Bego i nas dvije, naša klijentela i naši prijatelji, poznanici i ljudi koji znaju da mi radimo akcije, a radimo uvijek sve transparentno. Znači, pokažemo i prikažemo ljudima kakav smo posao odradili. Pa je i ova emisija u tom kontekstu. Tako je. Da ono što počneš, da trebaš da staviš tačku i da se pritom ljudima zahvališ, da ljudi vide gdje su dali svoj novac. Novac je počeo pristizat, Lila je otišla, izmirila dug za struju. Kupili sat i onda je krenulo sve ostalo. Ja nekako, pratio sam cijelo vrijeme tu vašu akciju. Primijetio sam, ljudi su se odazivali, ja ne znam. U pola noć, u pola dva ljudi zovu. Što si sama mi govorila, da jednostavno nije bilo premalo. Nije gledao niko na vrijeme. Ništa nije bilo. Ljudi su zvali, ljudi su dolazili iz Bijeljine, iz Austrije su zvali, iz Njemačke. Njihove prijatelje, ja mislim, ja ne znam da li je bilo neko da ih nije nazvao. Znači, svi, kod Bege u Maoči su svi odreagovali, odnosno i Rahić i Maoča i šta. E sad, moramo spomenuti neke. Mi ovo sad ne možemo spomenuti, mi smo sve živo pisali. Znači, sve, ali ne možemo tu sad spomenuti. Ali moramo spomenuti, recimo, komunalno ćemo spomenuti, to obavezno. Oni su poslali svoj kontejner, ovdje ništa nije bilo. Imaćete, dobit ćete slike i u emisiji ćeš vjerovatno moći ovo izmontirati. Može svaka. Onda ćemo spomenuti Dijanu iz Srebrenika, Hrma Kedranj, nju obavezno moram spomenuti. Ona je prva koja se odazvala i ona je 1. augusta kad smo mi Muju odvezli, poslala svog oca i još jednog čovjeka, ali sad ja moram tu pronaći kako se on zove, da uzmu sve, ovdje su sve bile, nije bilo šaltera. Da, vidio sam. Ništa, znači sve su bile žice. Oni su stavili, postavili sat, znači svu instalaciju su pregledali i uključili. Međutim, onda smo mi kontali, hajde sad struju. Kako ćemo struju? Ovdje su bili prozori gdje fali sad ovako, neki uski, i onda fali prozor. Onda smo nazvali, naravno, jedan i jedini, ja kažem neponovljivi, FAM. bez riječi se odazvao također. Čabrić je ulazna vrata, onda unoprom je bio nešto dio laminata, nešto smo mi nekad, znači, recimo pola platimo, pola dobijemo i tako. Seo je bio moler, je li tako? Kako se zove ovaj vodoinstalater? Mirso. Mirso. Ako sam koga... Evo, idemo sve pored. Oglavina je kuhinja, medes vrata, medeni, naš brat medeni je sobna vrata, zatim komarnici su Samir i Damir, Samid i Damir, tako su rekli, pločice iz Orijentaje, ne znam sad, bagatela, šporet. Bagatela jeste šporet, blizanci su ovi Arizona, zavijese i ove, tema komerc, univerzalno.com je tu veče kad je Mujo ostao u bolnici i kad smo kratko došli, Mujo rekao imao nešto da bi ti htjeo, a on gleda sad, gleda i ja njemu kažem hajde reci volan, kao telefon, kao nešto da nije sam jer je bio u intenzivnoj. Ja šta ću ja sad majka, nazovem Mahira, univerzalno.com, Mahire pošaljem u snimak. I jel tu noć odmah na Has Komercu dostavio telefon, da kontaktira, ja. Onda recimo firma Izotek MM Slovenija, tu su naši momci koji rade tamo, oni su donijeli novac i sad je, ne znam, sve ono kako je davo i se upakovano, ništa se ne spominje, samo kao eto izgled. Alen Đurić me nazvao ujutru u 7 sati i kaže treba očito džak. Svi su ljudi nešto. Onda recimo mensura, ormar, cipela, ne znam, Elvedin jedo, ovaj Karahoć je frižider, mi smo dobili jedan frižider, polovan, i onda je čovjek nazvao i rekao ja želim da kupim novi frižider. Ne znam... Senex je donirao iz Čalića, zakupatilo sve, onik, donio u radu. I to je donio mama koji, Besim iz Berlina je poslao aparat za šećer, to su moji slušalci iz radija, došli su iz Janje, to su oni na brodu što su bili, iz Janje u Brčko i donijeli kod je Smine Ljaljić se skupljali neki paketi, Adela je gardaroba, ne znam, ja ne znam, mislim ne možemo nekog ćemo izostaviti, Euromaster je bile su potrepštine, Nina odjeća, ne znam, sam nekog zaboravili. Ma jesmo, sigurno. Tam još mnogo prijatelja, ne znam. Ona kako se zove trpezariju i to, Senida. E sada, sad koga moramo pohvaliti, zahvaliti se i to je doktor Zakarija Haldić. On je dijabetolog, doktor koji će se s Mujom družiti, kako je sam rekao, jedan određen niz godina. Kad sam ja nazvala da dogovorimo termin i pregled kod njega, ja sam samo ukratko rekla da je to humanitarnog karaktera, bla, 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 ali smo mi bili spremni da, naravno, pregled platimo. Međutim, kad smo ja i Jaca njega doveli prošli petak, jel tako, jučer smo bili, a u prošli petak, kad je sve doktor završio, kaže ovako, Mujo će trebati kao da se druži sa mnom malo duže, ja ne želim niti nikakvu naknadu, nikakvu. Znači, da, doktor je kaže da Mujo družit ćemo se jako dobro. E sad nek malo priča Mujo, ja se ispriča sva. Imaš li? Reci mi, evo, kad si već spomenula, moram to još pitati ovo vezano za njegovo zdravlje, taj šetu dijabeta si spomenula. Dobro. Kako mi je sad stanju to? Šta kaže doktor? Neki razlog i neki okidač ima zbog kojeg šećer, recimo bude 8 pa bude 32. Mora zubar, sve pretrage, sve smo dobili, a mora zubaru, mora očno, mora bubrege, sve. E sad Mujo, mi smo, dobio i drva, to ne smijemo zaboraviti, Miju. Jedan čika Mijo iz Štrepaca me nazvao i rekao, ja želim da doniram za Mujnu porodicu 12 metara drva. Rekao, hvala vam, prevućemo nekako, ne, ja ću to sve iscijepat. Rekao, nemojte, molim vas, kaže, Mujo je sad bolestan, a ja sam inače fizikalac, ja ću kao to sve srijeti. Ovo je Mujina majka? Jeste. On ima još jednog brata, čini mi se? 3, ovde. Oni su sami, tako? Sami. Otac mu je umro prije koliko mu? Hrvatski Božić umro. Koje godine? 25. Koje godine? Ne znam koje godine. Koje godine? Prošle, prije 2, 3, koliko? Ma prošle godine. Prošle godine. Znači, skoro. Ja, a on je radio. On je radio, onda se u jednom trenutku prepao, ako se njemu nešto desi, šta će oni? I onda je on počeo s tim da živi. Kako ti je bilo tamo u domu? Lijepo. Oni sad u domu. Čuo sam, dobro, za ovo vrijeme dok je to trajalo, reci mi, čuo sam da tamo, mogu bi ti tamo da radiš. A, mogu. On se tamo domaćio. On i pomaže tam radi. On njega vole miljenike svima, stvarno. A vidi se na njemu da dijete stvarno, omak je vrh. Ma i u domu je jedna harmonija, ljepota jedna. Kao od kuće je. Jedna familija, zato se osjeća ugodno prijača. To su inače porodica ljudi koji gdje god što treba doniraju, rade, čine dobro. Pomažu, čine dobro. To nas ne iznenađuje, Brčaci to znaju. Jest, Kusturica, znači Zijada, Izo i Mirza, oni su njegova druga porodica. Mislim, stvarno, bez jedne riječi ga je primila odmah, samo je rekla nije nikakav problem. Šta ćemo zaključiti, nešto ćemo, kaže, nešto ćemo, rešavat ćemo. Mislim, nije... Eto, sad nek malo pričamo uvijek da vidimo kakvi smo planovi, šta bi on... Evo, ako da te moram ti još ovo pitati, izvini, znači ti si tu me najupućenija. Reci mi, kakvi su sad planovi za dalje? Uče ove akcije, evo, ona je već završena. Još nam šupa treba. Još nam šupa treba. Znači nije 100% još nešto. Šupa, nemamo gdje drva, ovdje je takva populacija ljudi da, ako me razumiješ. Kolektivno, kako se... Jest, treba nam šupa i treba nam da Mujo bude dobro i da Mujo šta? Hoće da radi, Mujo samo hoće da radi. Hoće Mujo da radi. On samo hoće da radi. E, još nešto da kažem, Mujo nije išao u školu. Mujo nije znao pisati, Mujo uči sad da piše, ali piše. Poruke, piše tako da ga ja razumijem porukama. Aha, znači već je to možda ne savladao. Jes, pomalo. I kad završi to, onda će polagati za vozački, je li tako? Tako je. Hoćeš šta Mujo reći? Jel smo sve mi rekli? On je malo ovako povučen, ali priča on sa mnom. Rekao mi je da želi da se zahvalim ljudima, sad je u kojima rekao, slobodno. Evo, izvoli. Želim da zahvalim svima, naročito im pomogli. Dovoljno se. On je malo stidan. Pa dovoljno, svi smo ga nekako razumeli. Posebno i gledalci, posebno oni ljudi koji su uzeli učešće u ovu da se... Ja sad kad bi nabrala, pa trebalo sam emisija za to, ne znam više. Ovaj spisak, tu sve ti ljudi koji su nešto... Vidim, ja to je velika. Ovo je, evo vidi. Evo. Znači nikog nismo... preskočili, nikog, sve smo pisali, znači sve. Bego, reci nam ti, moram malo tebe pitati, kako... Pa ne jeru pa malo. Kako je došlo do toga da si ti njega primijetio, evo, kakvom je stanju momak? Iskreno, ja ne znam i sam kako sam došao do njega, to je najvjerojatnije Bog me sam poslao. Tako. Kad sam stigao, to je bila... Jadi, čemir, bolest, kako da kažem, kako da se izrazim. Međutim, ja sam slikao, snimio jedan kratki video koji nije mogu Mujo da komentariše. Da, vidio sam na momente kad si ga pitao, vidim da... Pa nije bio u stanju, obzirom kako mi je bio u stanju, nije čudo. Da, nije imao snage da pričam. Jer ne znam, jeste napomenuli gledalcima, kad smo odvezli ga na veće u dom, nisu mogli da mi izmjere šećer. 61, preko 61. Pa smo onda nas troje otišli i kad su ljudi vidjeli što, oni su mislili da neće preživiti u noć. Jeste. Doktor Alagić je rekao, znači sad je zakam čast, on kaže prvo spašavamo život, onda ostalo se papiri, on je stvarno profesionalno. Da pitam gospođu majku, jeste vi znali da on ima problem sa šećerom? Ne. Nisam ni ja znao. Nisi ni ti znao, tako? Samo sam, eto, osjećao kako zove da mi se šuši u usta. Ništa drugo. Ali kontaž da je nešto, da si žedan, da si... Nisi imao, da kažem, se mantalo, da tako to. Nisi nikad nije pretrage nikakve rane. Nikakve. Mene je samo jedno jutro rekao, kad je legao u ovu vamo sobu gdje smo sad, on je rekao, mama, de flašu vode, naspi hladne. Ja sam nasula flašu. On kaže, de meni mama istresi na pluća tu flašu vode. Ja sam istresla, jer ja nisam znala šta je se dešava. Ja sam istresla I on je obukao tragerač u majicu, kaže, odo mama do sestre. I rekao, ne moraš mujo sine ići do sestre, vidiš kakav si. On kaže, odo samo malo da vidim sestru. I hajde, rekao, babo, dobro, rekao, idi, pa se odmah vrati. Nekoliko minuta nije bilo, dođe jedan žučar što je s njim radio u otpadu. Dođe Meris, kaže, hajde požuri, kaže, uzmi mujnu, kaže, zdravstvena, rekao, šta je bilo, rekao, nije udjeta potvrđena zdravstvena. Oni meni govore, nema veze što nije, kaže, mujo je završio u bolnici. Adela nazvala. Ja, Adela. A otkud nam ta zdravstvena? Mi tu knjižnicu nismo ni vidjeli? Nismo je nikad ne vidjeli. To nikad nismo knjižnicu vidjeli, mi smo sad novu, jer smo... To je stara... Zdravstvena ostala u bolnici i rodni list. Nikada nismo našli. To je kada je ovaj gospodin Mustafa tražio, išao čovjek ono s jedne slučno. Ja znam da je dole ostala, da sam poslala i kad su mene zvali ja sam odnijela zdravstvenu. Ja sam unišla gore u bolnicu, u njega su u obe ruke uključene infuzije. Kod muje? Ja, u obe ruke. I doktorca je meni rekla da mujo ima upalu pluća i da ima gloma za šećer. I meni je ta doktorca glavna rekla, kaže, hajde gospođo, završena je posjeta i dođite kad budete mogli. Ja nisam mogla maksima samog da ostavim, nije ga imao ko čuvat. Djeca su bila u školi i ja rekao, ne mogu djete voditi. Jer u bolnicu djecu ne daju malo. A je li imao neko taj dijabetes u porodici? Imate li vi otac? Imao je njihov otac. Doktor je rekao da je kod njega jedan... Pa kao jedan taj... Ja sam pretpostavila da je to taj kao dječji ranije. Jer otac mu imao šećer, imao vodu. Kao mlad dobio. Ali da, i da je čak, jel tako, iskomentarisano da je čak možda i duži vremenski period. Period ga je nosio. Ali da je nosio. A to nikom nije nikad nije. Nije išao nikad doktoru. Pitala sam njega da je išao doktoru. Nikad nije išao doktoru. Ali eto. Mali ljudi. Evo sinoć kaže jedan od prvih pregleda pravih, stvarnih pregleda gdje je doktor sve što je mogao radio. Rekao mu je doktor, dođi ti mujo kod mene, nakon na kafu ne mora još doći da se ispričam. Prošite malo doma. Znači, Bego, sve da nije bilo tog videa, možda sad mujo ne bi ni sjedio s nama. Mislim, veliku zaslugu, moramo ti veliko poštovanje da ti, mislim, bez obzira što se snima. Najveću ulogu odigrao to. Ja, pa ja, niko ne bi znao. Ne bi mi znao za njega. Mi ne bi znali, ne bi niko znao. Uglavnom, meni je zaista drago kada sam ugledao ovo, Lejla, ovo je bez teksta da se ostane, zaista. Nadam se da smo se, eto, vjerujem da nismo se ni dotakli mnogih nekakvih stvari, ali evo, drago mi je što na neki način da prikažemo gledalcima, evo, šta se dešava. Mujo ima nešto u pogledu, on kosovo, ima puno ljudi kojima smo mi pomogli, ovako, inako, i ne znam, i samo, malo te, danas se Hilmote pozdravio, dok mi je palo na pamet. E, hvala, pozdravio. Mi smo išli, ja i on kod Hilme, kako se zove ono? Aha, prema Klanju, ne mogu se sjetiti. Snijeg je bio, na kola nismo mogla sići. Ništa. Ali mujo ima nešto u pogledu. Kogod ga vidi uživo. Ja dobijem danas makar 3-4 poruke pita kako je mujo. Plijeni, privlači pažnju na sebe. Što ti je rekla, njega će neko usvojiti. Ko će te usvojiti? Da se malo i našalimo. Ko će te usvojiti mujo? Sad ako Bog da mujo treba da opravda sve ovo, pa i njegova porodica, znači sve ovo, da nije bilo uzalud. Znači prvo da vodi računa o sebi, da nas ne sekira, da se zdravo hrani, da šeta, da radi. Da radi i porodica da radi, mama da radi i da vode brigu o malim insanima, jer oni gledaju kakav je on i bit će i oni takav. Ne bude on kako treba, neće ni mali biti bolji. Znači, mora se sad stvoriti cilj. Zašto smo mi sve ove mjesece radili, to mora da se opravda. I mora da se ispoštuje. Znači, prvo da se vodi briga o njemu, da se on ne sekira i da on radi i da stvara. Mora i ovi mali da ga slušaju. A svi ga moraju slušati. Nema moj baba će u školu, neće lići u školu. Svi moraju da gledaju kako. Doprinose. Da, doprinose, tako je. Jer mi nećemo do vijeka biti. Mi smo završili svoju misiju. Svi su ispoštovali, imate dom, imate sve. Sad ostalo imate vi da jedni druge slušate i da živite. Ljudi dobri, ljudi sve ovo napravili, da kažem, vjetar u leđe, evo. Tako je. Sad je do njih sve ono. Božom pomoći mislim da će to biti dobro. Tako je. Nadam se. Ali mora se sve sad okrenuti prema njemu, a i on Boga mi prema njima, jer on je sad glava porodice. On ima da njega svi slušaju. Jer ovo je sve urađeno radi njega. Ja sam rekla, ja sam jedan dan bila ljuta, jel' tako? Jel' da je? Jedan dan bila ljuta, ja sam došla ovdje i kasnije kod njih došla i još već kao pričam. Ja sam mislila sam tada, ovaj meni kaže, Bego, jesi ti to doživio? Jesi ti bjelero tada? Nisam. Pravo kada sam dobila nervni slom. Nešto se desilo. Da mi donosimo, mi pokušavamo da to, mi dođemo, ona će da bere šljive i sad je to sve razbacano. I sad, ja kažem, krivo mi kasnije što sam njega nazvala, njemu je bio šećer koliko ono. Opet skočila. Ja kažem njoj, mi ovo smo sve uradili zbog moje. Ona ima i ruke i noge i da radi, da zaradi. I zdrava je. I zdrava je, ja. Nema ona šećera. Ja, nema ona šećera. Znači ti si sačuvana. Ja. Jer mi smo sad svi s posla. Jes. Ja. Da, zapravo smo, evo, nekako gledali da se svi ovdje. I sad ćemo ponovno radili posao. Da. Taj tog prvog sam ja sve to radila i onda došla na drugi posao u Srebrnik. Odim na radio pa onda idem u Srebrenik, ali nema veze, svi smo se žrtvovali. Evo, svi ste dali doprinos. Svi, tako je. I najveća zahvalnost će biti ako sad oni sve to prihvate i idu svojim putem kako treba, redom. I Muja počne da vodi računa o svom zdravlju, znači da jede ono što treba da jede. Da, šetnja, dok je rekao, svaki dan 3 kilometra. Dozvolila mu je Zijada da može izaći iz doma. Ja sam trebao pitat. On rekao, nisam me kaže trebao pitat, kao vjerujem mu, vjerujem mu. Ona tebi vjeruje. A ja. Tako je. Idemo mi sad da privedemo kraju ovu našu emisiju, da se zahvalim ovako svima vama. Tako je. Zahvalit ću se prije svega ljudima, dobrim ljudima. Ma svim ovim ljudima. Evo, stali uz vas. Došlo mi da sjedim jedan dan, napišem sve na Facebook imena. I mi svojim mušterijama, Boga mi, da se zahvalimo, koje su stvarno nesebično slušali ovo i pratili nas, Boga mi. Dakle, evo još jednom da se zahvalim svima vama što ste uzeli učešće. Prije svega da se zahvalim ljudima koji stali za vas, da se ova akcija privede kraju. I ako Bog da, evo vidimo se nekom drugom priliku, što bi se rekao. Hvala vam što ste došli. Hvala. Hvala. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Tim.